Dobar dan svima i dobrodošli na kanal. Danas ćemo raditi jednu pjesmu koju sam dobio na upit. To je Lijepa li si od Marka Perkovića Thompsona, jedna od najpoznatijih pjesama u Hrvatskoj. I sada ću, evo, kratko reći, ja sam je malo pokušavao svirati na klaviru, malo sam vježbao, razmišljao sam, evo, kako to objasniti. Uglavnom, na internetu ima par verzija što se tiče samih nota i to je uvijek lakše kad bar nešto vidim. I onda po tom modelu nekako onda, evo, recimo ovo što sam ja našao, to je samo melodija i što sam dobio jednu verziju. I onda sam ja dopisivao harme na taj način što sam tražio tekstove sa, znači, akordima, onda sam te akorde prepisao na ovu melodiju. Znači, uvijek morate jednostavno istraživati da bi došli do nekog rješenja. Evo ga. I sad ovako. Znači, imamo uvod, imamo A dio i B dio. I sada, što se tiče akorda u cijeloj pjesmi, imamo, ne biste vjerovali, samo četiri akorda. Imamo A mol, A, C, znači D dur, D fis A, G, H, D, G dur, i C dur, C, G. Znači, A mol, D dur, G dur, C. To su četiri akorda koje se, znači, nalazi u ovoj pjesmi. E sad, možda će neko naći još neki akord, ali uglavnom ovo je okosnica. I sad, pazite, u uvodu imamo samo dva akorda. A mol i D dur. Opet A mol, D dur i tako, znači, još ponovimo sve skupa. I onda, znači, ovako. Četvoročetvrtinska je mjera. Imamo, znači, na početku predznak fis, znači, po toj logici je pjesma u G-duru. G-duru. Sada ćemo vidjeti, evo ga, kako to ide. E sad, znači, kad sam gledao te verzije, negdje bude skroz drugačiji ritam, skroz drugačija melodija, recimo kad uspoređujete dvije verzije iste pjesme. Zato tu je sad malo nezgodno, ja sam tu nešto dopisivo, dorađivo, pa sam slušao original. Znači, najbolje original slušati puno puta, pa vidjeti malo, recimo, koji je šematski prikaz. Znači, što se tiče same šeme, uvod, dva put, A dio, B dio. Onda poslije ide uvod jednom, pa A dio, B dio. Pa opet uvod jednom, B dio i uvod na kraju. I to je kraj. To ću još, evo ga, i napisati. Znači, inače, vrlo je jednostavno u biti. Kad čujete neku pjesmu, mislite da je jako komplicirana, ali onda što više slušate, pa vidite neke logike. Uvod A, B, uvod A, B, uvod i tako dalje. Onda vidite samo četiri su harme. E, iako, pazite, kad u jednom taktu, recimo, dva tona koja se izmenjaju mogu čuda raditi. Znači, negdje ono, kad gledate te verzije, piše, recimo, isti ton, negdje piše isti pa ovaj drugi ton, pa ovaj drugi pa prvi ton. Znači, ono, neke kombinacije, recimo, kad neko pjeva, može se onako i klizi po tonu, znači, neki međutonovi biti, tako da, evo, teško baš skinuti točno kako neko pjeva i taj pjevač uvijek nekako možda na svakom koncertu malo drugačije pjeva. Ja to sam htio samo za uvod. I reći da ova izvedba sad nije savršena, znači uvijek se može još to doraditi, ali evo ga, meni je cilj bio barem da malo pomognem i da ja sam, evo ga, proučim što se tu događa. Ok, idemo odsvirati uvod. Znači, pazite ovo. Na drugi dio četvrte dobe kreće desna ruka, a lijeva ruka se uključuje na prvoj dobi. U sljedećem onda taktu. Znači, znači desna ruka kreće od tona A. Evo, malo ću melodiju odsvirati uvoda u desne ruke. Prva, druga, treća, četvrta. Sad se ponavlja. Prvi put završava na tonu A, dominanta, a drugi put na tonu D, tonika. To je što se tiče uvoda. A onda
Drugi, treći put kad svira uvod, on će biti skraćen. Znači, neće se dva puta sve ponavljati. To možete malo slušati, znači najbolje da slušate tu pjesmu, ovo će vam biti samo malo kao pomoć da lakše to odsvirate. I sad kad sviramo, kad dodajemo lijevu ruku, znači, pa isto ovo, znači, prva, druga, treća, če. Znači imate, na tu vam C u desnoj ruci ide A mol u lijevoj ruci, A C. Prva, druga, treća, če, ta. I sad je D dur. Znači uvijek isti prsten, 5-3-1, 5-3-1, gdje god svirate, što se tiče ovog nekog olakšanog. A u desnoj ruci sad što se tiče prstena, to možete krenuti 2-3-4. Sve tu, vidite, jedna pozicija. Dalje. Znači ova 4 tona stavimo i sve je tu, ako želite tako. Neko možda krene sa trećim, pa onda ova verzija. To znači razmišljate, onda možete ići mirečki svirati. Ja sad ću još jednom odsvirati cijeli uvod, malo sporije. Ovo malo brže ću svirati u biti. Znači prva, druga, treća, če. Možete recimo možda ubaciti neku pratnju ako imate aranžer neki neći na klavijaturi, neki ritam, možda čak i neku pratnju gitare i tako dalje, violine, flaute, ali ovo je znači čisti klavir. Aj sad vi možete malo zakomplicirati u lijevoj ruci, odnosno obogatiti recimo. Imali samo dva akorda, A mol i D dur, i sad idemo naći prva kitica. G dur u ljevoj ruci, a u desnoj ruci će biti prvi ton G, melodija. Znači, prvo imamo lijeva ruka, prva i onda na drugu dobu desna. Prva, druga, treća, četa. To je prvi dio adija. Idem još jedan. Znači, gedor, dedor, amo, dedor, gedor. Znači, u gedoru se opet već kreće ovaj isti dio, samo drugi put. Znači, pazite, znači, gedor. Sad opet ide G dur.
je cijeli adio. G, D, A, D, G, D, A, D. Znači, doslovno imate samo u biti tu tri akorda. Znači, ovdje je bio dva akorda. A mol, D dur. A u A dijelu G dur, D dur, A mol. Znači, tri akorda. Sad ćemo vidjeti što će se događati. U B dijelu ćemo imati čak četiri akorda. Znači, zapamtite si ovo dva akorda. A dio, znači, tri akorda, znači bez C dura. A u B dijelu A mol, D dur, G dur, C dur. Idemo sada na B dio. To je sada onaj refren koji svi znaju. Oj za goro, lijepa li si, Slavonija, zlatna, ti si, Herceg Bosno, srce ponosno, i tako dalje. Dalmacijo, more moje. I uglavnom, B dio kreće u G dur u ljevoj ruci i na drugu dobu kreće desna. Znači, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa, prva, treća, četa, prva, druga, treća, četa, treća, četa, prva, druga, treća, četa, druga, treća, četa, i onda opet. Cijela pjesma. Ja ću sad jednu cijelu pjesmu odsvirati, ja mogu ovo slikati, staviti, da vidite što sam ja tu radio. Ja sam malo kombinirao više verzija, znači ne vidi se baš tu, nisam imao crne boje više, trebam kupiti. I ovoga, tako da se baš ne vidi nešto dobro, ali evo ga, imao sam puno puta upite da me mole ljudi da stavim znači note. I sad budući da mi je Google Disk pun, onda mogu znači u InShotu, znači program ubaci slike, tako da ćete vidjeti ovo sve. Idem sad jednom odsvirati cijelu pjesmu malo brže. Znači, bilo bi dobro kad bi brojali do četiri. Evo, ja ću sad jednom odsvirati polagano cijelu ovu pjesmu. Znači, uvod A i B dio i probat ću lagano brojati, da vidite što se tu događa. I znači, i onda to, sad pratite samo šemu poslije što se događa. Slušajte pjesmu i možete vi 20 puta to ponoviti, znači ako vam je gušt, znači nekad i možete iskratiti, evo kako god želite. Ja ću sad znači samo uvod A i B dio jednom u komadu odsvirati sa brojem. I skroz jednostavno ću svirati lijevu ruku, samo akord i samo melodiju. Znači jednoglasnu melodiju, neću nikakve dvohode, sekste, terce itd. Prva, znači namjestimo A mol u lijevoj ruci, a u desnoj recimo drugi prst na ton A. Prva, druga, treća, četa. Znači prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa. Prva, druga, treća, četa, prva, druga, treća, četa. Prva, druga, treća,
to je to. I sad opet ide uvod A, B, uvod B, uvod i to je to. Evo ga. Hvala vam puno na to što pratite. Evo ga, možete slobodno i podijeliti, možete se besplatno pretplatiti i preporučiti nekome kanal. Možete gledati, ima skoro 500 videa već na kanalu, tako da evo ga, imate što zagledati. Lijep pozdrav svima i hvala na pažnju.